možda će biti najlakše da, dakle, da uđemo, da to bude jedan uvod. Dakle, Hrvatski športski muzej djeluje preko 70 godina u različitim ustrojstvenim oblicima, a od 2003. godine djeluje kao nacionalna muzejska ustanova s adresom, dakle sa sjedištem u Praškoj 2. Znate, fundus Hrvatskog školskog muzeja danas čini preko 360.000 jedinica građa od fotografija, negativa, predmeta, publikacija, različitih dokumenata. U realizaciju svih potrebnih dokumentacija kako bi se prostor bio svrsi. Prvo je izrađena muzeološka koncepcija. Sam podršku već sa svojim iskustvom i znanjem pomaže izuzetno u iznalaženju rješenja i na neki način u svim izazovima koji su se otvarali i koji će se otvarati. I jako mi je drago i želim zahvaliti gospođi Bilić koja nas je upoznala sa sadržajem cijelog projekta, sa koncepcijom muzeja, zahvaliti ministrici Obuljen Koržinek na financijskom praćenju ovoga projekta. Dakle, ovaj projekt koji radimo u cijelosti nacionalnim financijskim sredstvima i koji će po prvi puta cijelu građu, dakle praktički sve ono što se dogodilo u hrvatskom sportu, izložiti hrvatskim građanima. Dakle, ono po čemu smo najpoznatiji konačno ćemo pokazati i našim ljudima i svijetu. I zaista velike čestitke i gospođi Jelavić, gospodinu Čustanji, našem državnom tajniku i naravno zahvala predsjedniku Hrvatskog olimpijskog odbora, gospodinu Mateši na podršci, naravno i svim sportskim savezima. Ovo je dio naših aktivnosti kada je riječ o muzejima. Mi smo u proteklo vrijeme, što se tiče velikih projekata iz kulture, radili i na obnovi povijesnog muzeja, muzeja Naive, dovršili nacionalnu sveučilišnu knjižnicu koja je bila u robao varijanti gotovo 25 godina za naše predsjedanje Vijećem Europskom unijom. Također smo, vidjeli ste prije par tjedana, posjetili buduću drugu scenu Hrvatskog narodnog kazališta, novi Hrvatski restauratorski zavod koji se ujedinjuje sa desetak lokacija u gradu Zagrebu. To su ogromni iskoraci za hrvatsku kulturu i zaista velika zahvala ministrici Obuljen. Također, danas smo bili na Agronomskom fakultetu, jednom od niza projekata u znanosti i obrazovanju koji su u ovom procesu postpotresne obnove bili na dnevnom redu vlade, ministarstva znanosti, projekt vrijedan 16 milijuna eura, praktički potpuno obnovljene, gotovo pa nove zgrade Agronomskog fakulteta. Evo danas ono što smo čuli od dekana Kisića, rektora Lakušića, cijelog znanstveno-nastavnog osoblja i studenata, jedno veliko oduševljenje, budući da je projekt dovršen u svega godinu i pol dana i to na najkvalitetniji način. Vjerujem da će to pridonijeti da naši mladi studenti, budući agronomi, njih 1600 čak studiraju i steknu svoja profesionalna znanja u najboljim mogućim uvjetima. Jutros smo bili na KBC-u Rebro, veliki projekt personalizirane medicine, partnerstvo KBC-a Rebro, Ministarstva zdravstva i kompanije Roche, veliko ulaganje od 9 milijuna eura, najsuvremenija oprema koja Hrvatska dovodi u sam vrh svjetske medicine, zasigurno u smislu opremljenosti u srednjoj Europi. KBC Rebro je danas sa ovakvim novim zavodom broj 1. Veliki doprinos hrvatskom zdravstvu, ono što je najvažnije, na itekako pozitivno mišljenje i naklonost pacijenata, i to osobito onkoloških. Nažalost, rak, karcinom, imamo strategiju borbe protiv karcinoma do 2030. je drugi razlog smrtnosti u Hrvatskoj. S te strane, ovakav način najboljeg mogućeg liječenja, najbolje moguće personalizirane terapije otvara sasvim nove horizonte za hrvatsku medicinu. Uglavnom, angažirani smo, ovo su sve projekti na kojima radimo dulje vremena i drago mi je da su u fazi, da su potpuno završeni kao ova prva dva i ovaj koji će biti gotov do kraja godine. Evo, ako imate neko